I evo nas u Grižanama u centru Vinodolske doline, u jednoj kući koja nije ovako uska cijela. To je bila nekadašnja škola, a sada je pretvorena u kuću Klović. Klović, ime poznato, ali ne znam ništa o njemu. Dobar dan. Dobar dan, dobrodošli. Gospođica Dijana Gašparović, voditeljica, domaćica kuće Klović. A tko je gospodin Klović? Gospodin Klović bio je najznačajniji predstavnik renesanskog minijaturnog slikarstva koji je rođen u Grižanama. I životni put ga je odveo u Italiju gdje je stvorio vrhunska remek djela kojima je zadužio svjetsku umjetničku javnost. Znači, evo, praktički on je jedan veliki cijenjeni umjetnik. On je veliki cijenjeni umjetnik, a kasnije ćemo vidjeti u čijem je društvu stvarao svoja najveća djela. Dobro, evo, ovo su njegove slike, pretpostavljam naravno replike. Tako, ovo su reprodukcije njegovih najznačajnijih djela. Ovo što vidite na zidovima, to su uvećane reprodukcije. Ali zašto? Budući... Zato što je čovjek bio, čini mi se, minijaturist. Bio je najznačajniji minijaturist. Evo, ja ovdje u ruci imam njegovo remek djelo, to je čuveni časoslov Farnese. Stanite malo, ja nisam Starko Klović, ali moram staviti očale da bi ovo vidio. Pa ovo, i ovo je baš ovako minijaturno. Tako je, ovo je stvarna veličina, znači ovo je reprodukcija čuvenog časoslova Farnese, čiji se original danas čuva u New Yorku. Dobro, idemo sad u drugu prostoriju. Svašta ovdje ima. Evo. Evo. I ko je ovaj gospodin? I ovo je naš Juraj Klović. To je gospodin Klović. Juraj ili Julije? Njegovo krsno ime bilo je Juraj, to je njegovo rodno ime, a ime Julio on je uzeo po svojem učitelju Juliju Romanu i u čast njemu uzima njegovo ime. Mm-hmm. Ali im ja nešto, meni se ovdje nešto slično čini, recimo ova knjižica što držite u ruci, i vidim, je li to isto ona možda na zidu? Tako je. Znači, ovo je čuveni El Grekov portret. Inače, Klović je bio El Grekov učitelj i upravo iz zahvalnosti i iz poštovanja prema svojem velikom učitelju, El Greko je naslikao Klovićev portret. Ovdje vidimo kako Klović u ruci drži svoje remek djelo časoslov Farnese, što znači da mu je i sam pridavao najveću važnost. Dobro, to je renesansa, nažalost, nemojte se uzeti, ja nisam baš na ti sa renesansom, ja sam više s impresionistima, Monet, Manet, Degas, Deschamps i tako dalje. A ova slika? Ovo je također jedna El Grekova slika i izuzetno je zanimljiva zbog toga što je ovdje El Greko naslikao Klovića u društvu velikana renesansnih umjetnika. A to su ova četiri? Tako, to su ova četvorica, Tizian, Michelangelo, Klović i Rafael. Znači ovdje vidimo koja je veličina i slava Klović bio u svojem vremenu. I ovdje Klović češe bradicu Rafaelu. Je, znači mi u stvari po stoti put uopće ne znamo koga imamo u našem dvorištu, jel' tako? Tako, imamo jednog velikana svjetske umjetnosti koji je zaista ostavio remek djela koja ga čine besmrtnima. Ti Hrvati. Klović nije ovdje slučajno. Naime, njemu će biti posvećene i Vinodolske ljetne večeri, a o tome će nam sve reći i direktorica naša ovdje, turistički zajednice, Iris Bruketa. Evo Iris, par riječi na brzinu, što će sve biti ispred ove kuće? Pa tako, upravo smo zbog ovogodišnjeg otvorenja ove značajne muzejske zbirke kuće Klović odlučili i dvije večeri posvetiti upravo njemu u čast. Znači, to je večer talijanske kancone, upravo zbog njegovog života provedenog u Italiji, i večer domaćih izvođača koji smo nazvali Klovićeva večer. Dobro, je Vinodolske ljetne večeri, koliko će trajati, koliko... Znači, počinju sredinom 7. mjeseca, traju do kraja kolovoza, bit će svega, za svakoga po nešto, od igrokaza, kazališnih predstava, pjesme, plesa, čak i filma. Tamburice i klape. Naravno, to je nezaobilazno i vjerujemo da ćemo ove godine privući veliki broj posjetitelja. Dobre, hvala lijepo. Evo poziv našim gledateljima i turistima iz obližnjeg Novog Vinodolskog da dođu u općinu Vinodolsku u Grižane na ljetne večeri. Doviđenja.